Na dalekom moru mora se nađe, iz luke u luku putuje, a stalna čežnja za rodnim krajem njega ne ostavlja. Kroz maglu vidi kuću na otoku svome, osamljena, kamena, na hridini stoji, a starica majka svijeću na prozor stavlja svake večeri kad crkveno zvono zvoni. Da vidi svjetlo kad vrati se kući, u tamnoj noći da ponovo ne zaluta, starica majka treba sina svoga kao i njegova rodna gruda. Što radiš u toj luci, što kucaš na tuđa vrata? Zar ne vidiš, ova kuća nije tvoja? Ova majka ne stavlja svijeću na prozor kao majka hrvatskog mornara. Sine, vrati se kući, da mladost spasiš svoju. Zar ne vidiš da lutaš svijetom na tom mrtvačkom brodu? Tvoja je majka usunula vječni san. Vrati se kući, tvoje more te zove. Ti si jedini ostao da zatvoriš oči majke svoje.